I čao ljudi, veliki pozdrav za sve vas. U današnjem klipu radimo prve utiske najnovijeg Emporio Armani Stronger With You Absolutely parfem, a inače košta 10.790 dinđi. Tako da vidimo te neke prve utiske ovog parfema, kako se čini, kako izgleda na tu neku prvu loptu i tih prvih par minuta. Što se tiče performansi i ostalih stvari neću moći da pričam sada jer ga nisam dovoljno testirao, zapravo malo pre mi je stigao, videli ste kao intro, malo pre sam ga otvorio bukvalno ispred kamere, tako da ajmo da probamo novi Stronger With You Absolutely. No need for that. Dakle, vidite ovu bočicu, a? Stvarno izgleda po meni, ajde što se tiče bočice prvog utiska, najlepša Stronger With You bočica od svih prethodnika. I od originala, Friza, svih flankera, Intensely-a, svih. Ovo je po meni najlepša bočica sa ovim dole zatamljenim dnom. Baš izgleda onako moćno i lepo. A sada zvezda dana. Da vidimo ništa. Ajmo. Šta će da kaže? Stronger With You Absolutely. Sad ćemo da vidimo. Au, brate. Otvaranje je bolesno jako. Znači, ovo je strašno. Znači, stvarno je dobro, ok, ajmo. Podseća na taj totalni DNK čitave serije, to jest linije, da kažem, Stronger With You parfema. Da zažmurim i da pomirišem, pogodio bih na prvu da je Stronger With You. E sad, koja je edicija, zbunio bi se svakako, jer imaju u samom otvaranju malo razlike, iako se otvara sa tom nekom slatkom notom ruma, nekog alkohola, tipa piće, na to mislim. Imamo sa čepa kako to izgleda. Razlikuje se čep i ovde. Ok. Dobija se taj neki alkoholni utisak, znači tipa viski, rum, tako neki Jim Beam, nešto tog tipa. Mnogo je jak, znači jak je, iako je verovati svim ovim reklamama dok nije izašao. Rekli su svi da će biti najjači Stronger With You ikada, što se tiče tog prvog utiska i otvaranja. Da, definitivno ovo je najjače otvaranje i najjači udar uopšte ovog parfema u odnosu na sve ostale parfeme. Ovdje imam i Stronger With You Intensely. Zašto je tu, ispričat ću vam kasnije. Šta još može da se kaže za ovaj parfem jeste da ja mislim da će ovo da traje ceo dan. Znači, mislim da će ovo da traje ceo dan, ali evo već je kraj februara, ovo je tipičan zimski jak parfem, može se nosi još možda mesec i po dana, ukoliko je to neko proleće, nije nešto jako i sunčano, evo 25. februar, a koliko je sunca napolju, već 20 stepeni, mnogo je dobar. Znači, ne moram da približim ruku koliko se ovo jako i dobro osjeća. Sviđa mi se taj neki deo što nije toliko žvakast i sladak kao Intensely. Volim jake zimske slatke parfeme, ali ne mora da budu toliko slatki. Ovaj je baš onako kako se meni sviđa. I mislim da je ovo po meni, evo, na ove prve utiske, najbolji Stronger With You ikada od svih flankera do originala. I mislim da će po ovom otvaranju ovo da traje dobrih, ajde, neću da lupem, ali sigurno preko 10 sati. Sigurno ovdje ima malo i neke vanile, kao i što je imalo do sada u svim ovim prethodnim Stronger With You parfemima. Tako da, konači ne zna, ima Stronger With You originalni, da kažem, ima Freeze, ima Intensely i ovo je sada Absolutely. Koji vam treba i da li vam treba neki pored ovog, sad možda je rano da kažem i malo i glupo, ali čini mi se po ovom otvaranju što sam sada probao i pomirisao da vam ni jedan drugi ne treba osim ovog, ukoliko ne želite možda malo slabije da mirišite, a zapravo i malo više slađe. Ukusi su različite, naravno, neki vole Freeze, na primjer, meni je on to najgori, po meni najgori od svih Stronger With You Armani parfema, tako da Da li vam treba neki drugi? Pa možda eto Intensely koji imam ja ovdje. A razlika eto između Intensely i ovog u ovom samom nekom otvaranju, evo već se gubi ta slatkoća, što mi se sviđa, ali se osjeća sve više ova vanila sa rumom, ko kad ima malo i cveća, svježine, neke lavande, znači stvarno prvi put ga sada otvaram, probam i ovo je prvi klip koji se odnosi na prve utiske nekog parfema, izašao je novi Yves Saint Laurent, La Nuit de L'Homme, izašao je novi Invictus Victory s onim V, ali eto ja sam hteo da uzmem ovaj Stronger With You Absolutely. Parfem kao parfem, znači na prvu loptu ocena 10, dizajnerski izuzetno dobar parfem sa realno pristupačnom cenom čak i u parfimerima, kao što sam rekao 10.790, to je nekih 85-6 evra i kod nas u grupama možda se nađe Intensely za 70, tako da to nije nešto mnogo skuplje. I kad već pominjem 10-ak puta ovaj Intensely, ajmo da probamo da vidimo direktne razlike ili sličnosti sa Intensely parfemom. Što se tiče bočice, to se vidi koliko je ova tamna. Ova, Absolutely, nadam se da vidite, a vidjet ćete sigurno. Ajmo da vidimo što se tiče samog mirisa. Da. Definitivno, dosta slađi. To je eto na to neko prvo otvaranje gde mogu da uporedim. Dosta slađi i u odnosu na otvaranje mislim da će ovo da traje malo duže od njega, svakako bar par sati, tako da ko želi da miriše malo slađe, a da manje traje parfem, ima takvi ljudi, preporučujem Intensely. Ko želi da gruva, ne mogu da kažem da je ovo beast mod, ali za dizajnerski parfem izuzetno dobar, za njega je svakako Absolutely. I zašto sam stalno pominjao Intensely mimo upoređivanja? Da, definitivno slađi. Pa eto, pošto sam sam rekao da ću da poklanjam dosta parfema vama i da neki koji mi ne trebaju više će da odu na poklon. Evo ovako, sve što treba da se desi da bi dobili ova dva parfema jeste sljedeće, to je da ovaj kanal prebaci 19.500 subscribera, sad smo blizu 19.100, se lajkuje video, znači da se subuje, čim treba da prebaci treba sub. I vidite ovako, kad se to desi dobit ćete 5 ml ovog parfema, Absolutely, čisto da ga probate, a najsrećniji će da dobije zapravo ostatak iz moje kolekcije čitavog Armani Stronger With You Intensely parfema. Tako da eto, voleo bi da ova priča zaživi i stvarno želim da poklonim dosta svojih parfema i što dekanata što celih boca, uskoro će biti poklanjanja čitavih glanc novih boca. Eto, hteo sam da pokrenem priču da krene s ovim, znači Stronger With You Intensely ide prvi kao ostatak u boci ovoga što je ostalo, ima preko 70 ml, a uz to ide i 5 ml Absolutely. Ko želi da proba samo 5 ml, nek ostavi komentar koji želi parfem, znači ko želi Absolutely neka napiše Absolutely, ko želi ceo ovaj parfem Intensely, znači ceo u kutiji, evo ovako, znači apsolutno ceo ovako, neka piše u komentaru, znači kad prebacimo 19.5 parfemi su vaši. Tako da mislim da je to s moje strane skroz korektno, možda je ovo bilo i na brzinu neki prvi utisak i jednostavno sam želeo da što pre podelim sa vama utisak Armani Stronger With You Absolutely i eto neku razliku između Stronger With You Intensely parfema. Kao što rekoh, širite priču, ovu zdravu priču da ljudi što više probaju besplatno parfeme. Biće još mnogo poklona, znači svi koji želi neka pričaju svom društvu, subujte me, što pre prebacimo, preću da poklanjam parfeme vama. Tako da eto, to bi bilo to za ovaj prvi utisak i tu neku prvu mini recenziju, znači što se tiče dela kako izgleda bočica i da ga vidite vi ovako i otvaranja ovog parfema, a uz to poklon 5 ml njega i čitavu bočicu Armani Stronger With You Intensely parfema. Toliko za ovaj klip, ja vas pozdravljam, vi me lajkujte, subujte, pratite me na Instagramu, sve linkove imate u opisu ovog klipa, sve to lajkujte, subujte, zapratite, učlanite se, a mi se vidimo uskoro u nekom sljedećem klipu. Ćao!